Dvoje slovačkih policajaca od danas pa do kraja kolovoza radit će na Kvarneru. Ne znam što ću očekavati od ovoga posla, ali sam sretna da mogu raditi u vašu zemlju. Kristinin kolega Igorović je treći put u Hrvatskoj na ljetnoj ispomoći. Sviđa mi se ovdje i svaku godinu dobijem neke nove iskustvo. Osim slovačkih policajaca, ove će godine na Jadranu raditi policajci iz još 8 država. Pokazalo se korisnim naročito protekle godine za vrijeme požara koji je buknuo na području Crikvenice i Selca. I dok policajci turistima uljevaju osjećaj sigurnosti, besplatan im internet dobro dođe za rad na odmoru. Uvijek sam u kontaktu sa nekim, tako da mi treba uvijek. Iako ste na odmoru? Iako sam na odmoru. U principu radim sigurno još 30% ako sam na odmoru. Koristim besplatan internet za posao, ali i za kontakt s prijateljima u Nizozemskoj. Nekima pak dobro dođe za dijeljenje uspomena s prijateljima u domovini. Mislim da je bar meni to postala čista potreba, što prije i što više besplatno komunicirati s prijateljima, rodbinom. Opatija je dobro pokrivena besplatnim internetom, pa ove godine neće povećavati broj pristupnih točaka, nego propusnost. Što će višestruko povećati, znači i brzinu, a isto tako i omogućiti većem broju korisnika pristup. Tako će uskoro ovi turisti koji se odmaraju diljem Kvarnera moći još brže i lakše postavljati nove slike na svoje društvene profile i tako raditi najljepšu besplatnu reklamu za hrvatski turizam.